pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Ovoga tjedna Hrvatsku je posjetila predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen i imala je sastanak, zapravo održana jedna izvanredna sjednica Vlade Republike Hrvatske. Na njoj su sudjelovali svi ministri kao i predsjednik Vlade, te je tamo usvojen nacionalni plan za oporavak i otpornost. Osim toga, održana je presica za medije nakon same vlade, na kojoj su predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen i predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković odgovorili na neka pitanja novinara, no zapravo glavne točke cijelog sastanka, kao i same konferencije, bile su prihvaćanje Europske komisije, to jest činjenica da je Europska komisija prihvatila naš plan za oporavak i otpornost, od kojeg ćemo dobiti preko 6 milijardi eura bespovratnih sredstava. Također tu postoji oko 3 milijarde sredstava koje se moraju vratiti, no o njima se nije precizno govorilo toliko ovaj put. Osim toga, predsjednica Europske komisije također je posjetila i Matu Rimca, koji je njoj kao i predstavnicima vlade Republike Hrvatske predstavio robotaksije koji bi trebali kroz narednih par godina ući u upotrebu. Najbolje da pogledamo prilog, to je da pogledamo isječak iz preskonferencije predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen i predsjednika Hrvatske vlade Andreja Plenkovića. Hvala lijepa, draga Ursula. Evo, zahvaljujem još jednom u ime cijele vlade Republike Hrvatske na dolasku u Zagreb i prije svega na pozitivnoj ocjeni kolegija Europske komisije koju ste jučer usvojili u vezi našega nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Dokumenta koji će omogućiti provođenje reformi i financijsku težinu od 47,5 milijardi kuna. Riječ je o zaista izdašnim sredstvima i kao što sam rekao malo prije na sjednici vlade, za veliki problem, a to je pandemija COVID-19, Europa i države članice i komisija pronašle su veliki odgovor, a to je mehanizam EU iduće generacije. Hrvatska je dobila sredstva u iznosu od 12% BDP-a, daleko iznad prosjeka drugih članica Europske unije i siguran sam da ćemo ova sredstva iskoristiti za rast i za razvoj. Također želim u ime svih hrvatskih građana zahvaliti Europskoj komisiji na pokazanoj solidarnosti u trenucima kada smo kroz proteklih godinu i pol dana bili nažalost uz COVID-19 suočeni i sa dva razorna potresa, sa potresom ovdje u glavnom gradu Zagrebu te potresom na Banovini gdje su ukupne štete oko 129 milijardi kuna. Milijardu eura iz Fonda solidarnosti izrazito su značajna sredstva za financiranje obnove i želim zahvaliti u ime svih nas na ovoj velikoj potpori. Hvala. Hvala predsjedniče vlade. Sada bih zamolio predsjednicu Europske komisije, gospođu von der Leyen, da se također obrati. Yes, thank you so much, Prime Minister Andrej. Hvala premijeru. Dragi Andrej, što ste me danas primili ovdje. Imamo dobre vijesti. Imali smo odličnu sjednicu vlade i Hrvatska će zaista biti najveći primatelj kada gledamo temeljem BDP-a. Kada samo pomislimo na potres i na pandemiju, i sve države članice pokuđeni su pandemijom u ekonomskom smislu. I to vrlo ozbiljno. Stoga je ovo vrlo poseban trenutak koji imamo pred nama. To je ta europska solidarnost koja nas je združila. Zajedno smo prošli i vremena nakon potresa. Nikada neću zaboraviti razgovore koje smo tada vodili, nikoliko patnji i hrabrosti koje je Hrvatska pokazala. So economically very severely. And therefore it is a very special moment that we have right now because it is the European solidarity that brought us to this point. We went together through the difficult times after the earthquake. And I will never forget the phone calls I had with you at that time, Andrej, and how much suffering was here, how much fear, but the courage also with which Croatia made it afterwards into the reconstruction and recovering from that. But immediately then, right away, you were hit by the pandemic with all the consequences, and there too we stood together.
There was a very difficult beginning, as we all remember, but we stood together. We managed to go through the very difficult beginnings of the pandemic. We decided to procure vaccines together. It was a good decision, because I don't even want to imagine what it would have meant if some one or two of the larger member states would have had access to vaccines and the smaller and medium ones would have had no access to vaccines. Now the vaccination campaign is moving forward. We see the increased level of protection of the elderly, the vulnerable, the frontline workers. So I encourage everybody to get vaccinated. It is protection. And it is not only the protection for oneself, but also the protection for the ones you love. But now we are facing, or we are moving towards the third step, that is that we invest together into the recovery. And here the Croatian plan is outstanding. I really want to thank you for the excellent cooperation. We've been working very hard, but the result is excellent. This recovery and resilience plan will... Planovi oporavka i otpornosti imaju za cilj osigurati da iz ove krize izađemo jači. Kriza nas je sve pogodila, no neke su članice jače pogođene zbog različitih početnih točaka. Ovo je snažna prilika za Hrvatsku da prebrodi taj jaz. Provedba uvijek zahtjeva težak rad. Bit ćemo uz vas i tijekom provedbe kako bi se taj novac učinkovito upotrijebio. Sigurna sam da će doći do poboljšanja, ali poboljšanja vezana uz naporan rad. Over the next years with very ambitious projects, what I want to do is hand over to you basically the plan approved by the European Commission for Croatia. So thank you. Many thanks for the work and congratulations to that. Thank you. Thank you very much. Hvala lijepo gospođi Ursuli von der Leyen. Sada imamo vremena za nekoliko pitanja s obzirom na nastavak programa koji slijedi. On se tiče posjeta tvrtki Rimac Automobili koja će provesti najveći pojedinačni projekt iz Hrvatskog plana oporavka i otpornosti, kao i Zagrebačkoj katedrali, simbolu Zagreba koji je stradao u razornom potresu u ožujku 2020. Prvo pitanje postavit će, čini mi se da kolega Mladen Sirovica s HTV-a, molim vas samo priđite mikrofonu i... It's for Madam von der Leyen. A recovery and the resilience plan, it's obviously a great first step for Croatia. To what extent do you think that this plan will narrow the gap between the EU countries, and considering the fact that there are huge funds involved, do you think that there will be any significant challenges in implementation? Thank you. So, indeed, the resilience and recovery plan on Next Generation EU as the overarching topics has the goal to make sure that we come out of the crisis stronger than we went into it. And yes, the crisis hit all of us, but as the preconditions were different, some member states were hit harder than others. And therefore, the allocation key does respect that, and the investment here in Croatia is strong and very effective, and therefore I'm deeply convinced that it is a wonderful opportunity now for Croatia indeed to narrow the gap and to move forward. And that brings me to the second part of your question. Yes, implementation is hard work for all 27 member states, and I want to assure you, Andrei, that we stand at your side, by your side, what the implementation is concerned, really to make sure that on the ground the money is effective. We have been working very hard over the last month and week to develop this plan with milestones, with targets, with the different structures behind it. So I'm convinced that it will make a difference, it will make a change. As I said, hard work ahead of us, but good work. Pitanje za oboje. Ulazi li Hrvatska u Schengen 2022. i hoćemo li u Hrvatskoj 1.1.2023. plaćati eurom? Je li to izgledan scenarij?
Shall I take the first answer? Perhaps, if you want to, okay. Što se tiče spremnosti Hrvatske za ulazak u šengenski prostor, i vama je poznato i cijeloj hrvatskoj javnosti da je Europska komisija, i to i komisija Ursule von der Leyen, ali i komisija prethodna Jean-Claude Junckera, dala pozitivnu ocjenu o ispunjenosti svih pretpostavki, svih kriterija za članstvo u šengenskom prostoru. Naša suradnja sa predsjednicom komisije, sa nadležnom povjerenicom Ylvom Johansson je zaista izvrsna i gledajući dokument koji je komisija objavila početkom lipnja koji se tiče upravo šengenskog prostora, jasan signal o nužnosti dovršetka šengenskog prostora, što znači i proširivanja ovog prostora na Hrvatsku, ali isto tako i na Bugarsku i Rumunjsku, je signal koji nam daje za pravo da s obzirom da smo ispunili sve kriterije, sada je kada Europska komisija lopticu prebacila na teren vijeća, možemo u najboljoj vjeri i u sve ono što radimo i na političkom planu i u pogledu praktičkog ispunjavanja kriterija očekivati da se 2022. donese i odluka o Hrvatskoj kao novoj članici šengenskog prostora. Mi ćemo sa svoje strane, kao što smo učinili do sad, učiniti sve da ta dublja integracija bude i ostvarena. A kada je riječ o europodručju, dakle drugom cilju koji želimo da bude velika, snažna, krupna politička ostavština naše druge vlade, mi smo izrazito zadovoljni sa suradnjom koju imamo s komisijom, sa Eurogrupom, sa predsjednicom Europske središnje banke, sa bivšim predsjednikom. Tu smo na odličnom putu da ispunimo kriterije, da budemo spremni da platimo kavu u eurima u Zagrebu već početkom 2023. Yes, what Schengen is concerned, indeed the commission gave a positive report. In our eyes, Croatia is ready. And therefore it's our common task now to convince the council with the support of the presidency, and you can count on me that we will work with the different council members on that matter. And what joining the euro is concerned, indeed, Croatia... Što se tiče Schengena, uistinu je komisija to pozitivno ocijenila. I Hrvatska je po nama spremna za to. Stoga je sada naš zajednički zadatak da u to uvjerimo i vijeće. I možemo biti sigurni u to da ću ja raditi članovima vijeća na tome. Što se tiče eura, Hrvatska je tu isto na dobrom putu. Želim vas pohvaliti za sve što ste u prošlosti učinili. Ako Hrvatska nastavi ovako tijekom sljedeće godine, mislim da ste na dobrom putu da to bude 2023. godine. Pitanje za premijera. Evo, jučer smo imali prvi sastanak oko ovih vezanja potpora za COVID potvrde. Jeste li možda sa predsjednicom komisije razgovarali o tome, s obzirom da dio novca kojeg potrošimo na isplatu potpora je europski, koliko je u skladu sa europskim pravilima takva naša namjera? Jeste li razgovarali, pretpostavljam da mi nismo jedina zemlja koja se muči sa postotkom procijepljenosti, o nekakvoj akciji na razini Unije, o nekakvim zajedničkim zakonima, ili i dalje stvari ostaju takve kakve jesu, ko želi taj se cijepi? Pa, kad je riječ o cijepljenju, mi znamo da ono nije obavezno, ono je dobrovoljno, isto tako znamo da je u svijetu do sada umrlo skoro 4 milijuna ljudi, nažalost, od COVID-a ili s COVID-om, da je u Hrvatskoj preminulo više od 8200 ljudi, da su nam financijski troškovi vezani za COVID bili oko 34 milijarde kuna, da nam je zbog ove pandemije u prošloj godini pao BDP za 8%, da smo unatoč tome dali izdašna sredstva za naše radnike, za poslodavce, 11,7 milijardi isključivo kuna samo za plaće, 700 tisuća radnika, 120 tisuća poslodavaca, povrh toga više od 6 milijardi oproštenih davanja, plus troškovi za likvidnost, plus naknade za fiksne troškove, plus različite sektorske potpore. I unatoč tome vidimo da smo sada, nakon što Hrvatska ima doza zaista u izobilju, na čemu zahvaljujem Europskoj komisiji koja je omogućila pregovorima sa velikim farmaceutskim kompanijama da sve članice dobiju ravnomjerno cjepiva za svoje građane, da imamo određeni problem sporosti u cijepljenju.
Naša je želja da potaknemo sve, prije svega građana, da u tom procesu i poslodavci budu partneri, kako bismo nagradili one koji vode računa i o sebi i o drugima, a istodobno potaknuli sve one kojima treba još dodatnog ohrabrenja, kako bismo došli do onih postotaka koji se mogu po stručnim kriterijima definirati kao kolektivni imunitet. Neke zemlje, za razliku od nas, imaju bolji odaziv svojih građana, pa su procijepili puno veći broj stanovništva. Mi smo u fazi da moramo raditi ta ohrabrenja, a zadovoljni smo da je ovih 8000 prvih doza jučer odličan signal u odnosu na brojeve koje smo imali prošloga tjedna. Tako da ne vjerujem da će uz postojeće već preporuke na razini vijeća biti dodatnih drugih odluka, jer varira cijepljenost u pojedinim državama članicama. Na nama je da uvjerimo većinu hrvatskih građana da napravi doprinos koji je bitan za zajednicu, za cijeli narod, za gospodarstvo, za zdravstvo, za financije i za u konačnici normalno funkcioniranje života, jer mi smo kao vlada vodili računa da mjere budu balansirane, imali manje restriktivne režime nego niz drugih država članica. Hvala predsjedniče, imamo vremena za još jedno pitanje. Kolegica Jasmina Kuzmanović, Bloomberg, izvolite. Jasmina Kuzmanović, Bloomberg News, a question for Ms. von der Leyen. Madam President, is there some prospect for the some sort of uniform transit and transport conditions across the EU? At the moment we have a situation when some Mediterranean countries are, you know, blocking or urging caution and visiting other Mediterranean countries. You don't want this to turn out into a rival war. And the related question, what would you do across the EU to boost vaccination rate? What would you recommend, including positive and negative boosts? Incentives. Thank you. So, what the travel. Što se tiče putovanja unutar Europske unije, učinili smo dvije stvari. Prva stvar je da smo u rekordnom vremenu izradili COVID potvrde koje su brze, sigurne i digitalne, te omogućuju slobodno kretanje. Također izradili smo i preporuke za različite regije s obzirom da se epidemiološka slika stalno mijenja. Što se tiče druge teme, vezano za procijepljenost, mi imamo dobru procijepljenost unutar Europske unije, ali naravno, to još uvijek nije dovoljno. Moja poruka je da cijepljenje spašava živote. Ako želimo zaštititi sebe i svoje bližnje, jedini ispravni put je da se cijepimo. Imamo cijepiva, mogućnost cijepljenja je velika privilegija, jer još uvijek mnogi dijelovi svijeta nemaju dostupno cijepivo, a bili bi jako sretni da imaju tu mogućnost. I zato pozivam sve da budu odgovorni i da iskoriste priliku da se cijepe. So, there's a strong call on the member states to apply what they have themselves agreed on. In the council recommendation, there is one part that gives a member state, of course, the possibility to take national measures in case that we have variants of concerns. And that brings me to the second topic. We have a good vaccination rate by now in the European Union, but of course not enough. And my call is, first of all, vaccination saves lives. And vaccination is not only important right now for the viruses and the variants we see, but the less people are vaccinated, the higher the infection rate, the higher is the probability that we will have new variants. So if we want to protect ourselves and our beloved ones from variants of concerns that might occur in the future, and we've just gone through a pandemic, the one and only thing we have to do is get vaccinated. We have the vaccines now. This is a big privilege. Many places in the world would be happy if there were vaccines. So this is a matter of responsibility, and I call on everybody to use this possibility to get vaccinated. Toliko za još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Dragi gledatelji, nadam se da ste također pozitivno zapravo iznenađeni i da je pozitivno utjecao ovaj prilog na vas. Hrvatska će dobiti sredstva od koji zapravo čine 12% našega BDP-a. To je zaista velika svota novca. Naravno, novac Europske unije ne ide bez
tih, ajmo ih zapravo reći, nekih osigurača koje Europska unija mora imati kako bi, da bi mogli znati da će se taj novac iskoristiti em za digitalnu tranziciju, a kao i za zelenu tranziciju. Još jedna zanimljiva činjenica je da je Ursula von der Leyen rekla kako Hrvatska zaista je spremna za pristupiti Schengen zoni kao i eurozoni. No, o eurozoni se više priča, a Schengen zona zapravo se malo manje priča i ona sama je rekla da će pogurati tu ideju, da će se boriti zapravo za to da se Hrvatska pridruži Schengenu. Toliko za još jedno izdanje, lijep pozdrav i do gledanja.